Dobrodošli u Prirodoslovni muzej Rijeka. U organizaciji Hrvatskog botaničkog društva i ove godine se organizirao Tjedan botaničkih vrtova i arboretuma Hrvatske. Započelo je prije 3 godine i Prirodoslovni muzej Rijeka se uključio i 1. godine, kao i prošle i ove, i napravili smo niz zanimljivih i edukativnih događanja. Započeli smo 17. svibnja povodom Međunarodnog dana zaštite biljaka, kada smo organizirali koncert Atmosferik, a uz to smo imali neke zanimljive voćne delicije. Tijekom cijelog ovog tjedna organiziramo različite radionice za predškolski uzrast, za školski i za osnovnoškolski i za građanstvo. Imamo stručna vodstva kroz naš Primorski botanički vrt s naglaskom na ljepotu Liburnijskog kraja. Također razne radionice kao što su Biljke prijateljice, Primorska lampadina. Danas je recimo osnovna škola Dolac, 4. razred, su sudjelovali u radionici Mali primorski botaničari. Jučer smo imali sa učeničkim domom Sušak radionicu sa prilagodbi mediteranskih biljaka. Tako da u biti svake godine se želimo uključiti. Sviđa nam se ta mogućnost što možemo to napraviti u ovom našem vrtu, iako je maleni. On ima edukativnu ulogu, više edukativnu nego znanstvenu, ali svejedno smo primijetili da učenici, pogotovo ih nižih razreda, vole kad ih se premijesti iz njihovog uobičajenog školskog okoliša, gdje mogu ovdje na jasučićama ležati na travi, proučavati, gdje im jednostavno mašta proradi, i danas su oni iskreirali svoj vlastiti Primorski botanički vrt. Primorski botanički vrt Prirodoslovnog muzeja Rijeka otvoren je 2005. godine. Autori su mu Željka Modrić-Surina, koja je trenutno načelna ravnateljica, kao i Lado Bartoniček. I kao što sam već spomenula, znači on više ima tu edukativnu ulogu, manje znanstvenu ulogu, no više o uporabnoj vrijednosti biljaka, o biologiji biljaka može se doznati preko našeg infopunkta koji je smješten također u našem vrtu i preko QR kodova. Evo, Karlo Drlja sa mnom radi, on je išao, a tamo je Ivan. Onda, evo oni su malo prije išli vidjeti kornjaču, pa onda Ivan, ovaj Ivan Sočan, moj prijatelj isto koji je radio sa nama dvojicom, on rekao je da je kornjača položila jaja. Da, ali ovako malo kornjača, ja ne vjerujem. Kornjača tamo jedna velika kopa rupu, ali je iskopala i više ne može. Ona sad nije još dovršena, ovo smo mislili da budu kao žabice, ovo kao neka bara, ovo isto, onda ovo neki svjetovi, ovo drva. Zapravo u biti mogli smo iskoristiti ova i mašte, pa onda ja sam izmislio nešto malo.